Privatna srednja škola Marko Antunde Dominis je rješenjem ministarstva od 17. srpnja 2001. stekla pravo javnosti za izvođenje redovitog srednjoškolskog obrazovanja za zanimanja ekonomist, hoteljersko-turistički tehničar i opća gimnazija. Posebnosti u radu naše škole ima ih prilično, jedna od njih je isključivo rad u jutarnjoj smjeni, što je prilagođeno nekakvom prirodnom ritmu rada i učenja. Učenici su svaki dan gotovi, znači nakon nekog 6. sata, nakon čega im se organizira dodatna i dopunska nastava, je li ovisno o potrebama, što znači da svaki dan mogu raditi dodatno iza škole, odraditi svoj dio, konzultirati se sa profesorima i u tom smislu iskoristiti je li dodatno naše mogućnosti u školi. Radi se isključivo u malim razredima, što smatram velikom prednošću, budući da to omogućava jedan drugačiji i kvalitetniji rad s djecom. Znači, razredni nam nikad ne prelaze broj od 20 učenika. Na taj način profesori ostvaruju dosta kvalitetnu relaciju sa djecom. Ne rade sa cijelom grupom, već sa individuom. Rad je prilično individualiziran potrebama učenika. Znači, prati se njihov tempo, njihovi interesi, razlike u motivaciji, sposobnostima, mogućnostima. Učenicima i profesorima je na raspolaganju više od 1000 m2 vrhunsko uređenog i opremljenog školskog prostora s 12 učionica, školskom knjižnicom te pratećim kabinetima. Prve 2 godine škola je radila na adresi Istarska 5 u Splitu, no zbog povećanja broja učenika škola seli na adresu Ilirske akademije 3, a od listopada 2007. škola radi na adresi Put Brodarice 6. Ono na što sam ja posebno ponosna u našoj školi je zapravo što djeci koje imaju možda nekakve poteškoće, bilo zdravstvene, bilo emocionalne, bilo čisto poteškoće u učenju poput disleksije, disgrafije, o čemu se danas dosta govori, ili nekakvim specifičnim smetnjama učenja, toj djeci ovdje se omogućava kompletno drugačiji način rada. Znači, svaki profesor se može u okviru svoga predmeta po posebno dogovorenom ili prethodnom načinu rada s djetetom potpuno posvetiti. Znači, može pratiti, može ga češće kontrolirati, može provjeravati naučeno, može mu po potrebi pomagati. Znači, u takvim uvjetima dijete ne doživljava nekakvu frustraciju, već uvjetima koji su potpuno prilagođeni njegovim potrebama može nesmetano se razvijati i rasti i napredovati u svome radu. Svi učenici ove škole koji su polagali državnu maturu upisali su u željene fakultete. Škola ima uhodan plan pripreme učenika za državnu maturu koji se realizira kroz 4 godine obrazovanja, pa učenici polažu maturu bez stresa i postižu odlične rezultate. Jedna od stvari po kojima smo poprilično drugačiji nego druge škole je definitivno priprema za državnu maturu, što znači da ovdje djeca se ne pripremaju za državnu maturu nakon što završe školu, nakon završenog 4. razreda, znači ne odlaze na nekakve posebne konzultacije, ne plaćaju nekakvu posebnu pripremu u drugoj školi, već se u vlastitoj školi pripremaju za državnu maturu od 1. do 4. razreda. Znači, sama priprema je implementirana u rad škole. Evo recimo primjera par, mi smo dodali ili dodatne sate iz hrvatskog, matematike i engleskog jezika, znači od 1. do 4. srednje. Djeca u stvari imaju jedan sat nastave dodatan i također je taj sam sadržaj državne mature kompletno prilagođen samim zahtjevima i sadržaju ispita je li, kojih čekaju nakon završenog 4. srednje. Znači od 1. do 4. razreda oni se postepeno pripremaju na te ispite. Također tu su i konzultacije s profesorima, dodatna nastava i onda kad se završi 4. srednje, bez puno straha, tjeskobe, nekakvih dodatnih učenja, djeca izlaze na državnu maturu i mogu reći, jeli, šta i govore rezultati koje smo imali prošle godine naših đaka, oni tu državnu maturu uspješno i polažu. Evo, prošle godine svi naši učenici 4. srednje izašli su na državnu maturu, iako to nije bilo nužno, budući da su bili učenici iz strukovnih škola, državnu maturu su položili i upisali željene fakultete. 65% maturanata privatne srednje škole Marko Antunde Dominis upisano je na državne fakultete, a 35% maturanata je na privatnim fakultetima. Nastavni rad ostvaruje se u prijateljskom okruženju bez prisile i kažnjavanja. Stjecanje znanja i procesi učenja i poučavanja stvaraju se na konceptu doživotnog učenja, a cilj obrazovanja je stjecanje funkcionalnog znanja i temeljnih vještina. Jedna od stvari za koju smo također vrlo ponosni u ovoj školi zapravo je
sam koncept odgoja djeteta, znači iako jako puno ulažemo u nekakve suvremene metode rada, u pripremu za državnu maturu, također ovdje je ovaj odgojni dio škole nama vrlo važan. To znači sljedeće, razredništvo nije samo nekakva forma, nije samo nešto što se usput odradi, ali povremeno jedan sat dodatnog razredništva, već je to zapravo cijeli jedan koncept, jedan program po kojem profesori vode svoje razrede. Na taj način stvaramo jedno okružje u školi koje je pozitivno, u kojoj se djeca ugodno osjećaju. Znači jedan razred u kojem svako dijete, bez obzira na razlike u svojim sposobnostima, u svojim interesima, u mogućnostima svojim, može nesmetano učiti, raditi i razvijati se kao osoba. Na redu su iskustva učenika privatne srednje škole Marko Antun de Dominis. Ja sam se inače htjela baviti u turizmu i bila sam se raspitala gdje se dobro priprema, znači, za moje područje i saznala sam za ovu školu Marko Antun de Dominis i odabrala sam smjer turistički. Hotelijersko-turistički tehničar. Još je dobro u ovoj školi što kroz 4 godine, znači, profesori intenzivno rade sa vama i imamo više prakse nego učenje. Znači, u prvom polugodištu imamo jednu praksu i u drugom polugodištu imamo drugu praksu koja traju oko 5 dana do 1 dana. Ono što mi se najviše sviđa kod ove škole je zapravo pristup profesora prema učeniku i zapravo neko ko u osnovnoj školi nije stekao nekakve radne navike se može snaći ovdje, zato što profesori zapravo najviše rade na tome da zapravo vrate te radne navike kod učenika. Također, ovdje se niko neće osjećati izdvojeno iz društva upravo zato što nas je malo u razredu i jednostavno funkcioniramo kao skladno društvo i skladna ekipa i uvijek smo spremni jedni drugima pomoći. Jer kad je više učenika u razredu, uvijek se stvaraju grupice i ponekad se neko osjeća ugroženo ili nesretno, a to se ovdje nikad neće dogoditi i nikad se nije dogodilo. Također, dopunske nastave poslije škole jako puno pomažu učenicima, pogotovo onima kojima i ne ide učenje, zato što profesori stvarno daju sve od sebe da nekoga nauče i da provode što više vremena sa tom osobom i izgrađuje i kao učenika i kao osobu koja će biti sutra. Pisao sam ekonomsku školu ponajviše zbog ovih primjera iz prakse. Nama to učenicima puno lakše legne i ta ekonomija, mene to osobno stvarno zanima i mislim da se puno bolje radi u privatnoj školi nego u državnoj, gdje su profesori puno bliži učenicima i imaju po meni puno bolju komunikaciju nego u državnoj školi. Pa ponajviše mi se svidjelo u ovoj školi što škola je organizirana tako da radi u malim skupinama, nas je malo u razredu i cjelokupno u školi nas ima oko 160 učenika i to je jako dobro zato što ja sam učenica 3. razreda i u ove 3 godine nisam se osjetila u nikojem momentu da se ne mogu obratiti od učenika do profesora bilo kome. Dakle, mi smo u ovoj cijeloj školi jedna velika obitelj, jedna zajednica koja funkcionira tako da nema izdvajanja, nema ko šta nosi, kako ko izgleda, prihvaćamo svakoga tako u razredu, tako i na temelju cijele škole, s profesorima smo, kako bi mi rekli, ovdje prst i nokat, zato što nam pomažu u svemu, gledamo ih kao jednu drugu obitelj i kao prijatelje koji su nam spremni pomoći u bilo kojem momentu i možemo ostati s njima učiti, raditi. Ako neko ne mora ostati na dodatnoj nastavi ili dodatnim satima koji se organiziraju poslije škole, oni samovoljno mogu ostati od 1 do 3 sata kad je škola otvorena učiti, raditi ako nemaju tu mogućnost doma. Da bi se izbjegle gužve i stresne situacije u lipnju, tijekom cijele školske godine škola vrši predupis u 1. razred. Na razgovor je potrebno donijeti svjedodžbu 7. razreda i izvještaj na kraju 1. polugodišta 8. razreda.